Predsjednik Petrov istaknuo u izjavu predsjednika Ustavnog suda, gospodina Šeparovića, to je njegov intervju iz 2019. godine, gdje govori da narod ne može mijenjati Ustav na referendumu. Protiv tog njegovog mišljenja ustali su svi ustavnopravni stručnjaci, do duše nekoliko godina ranije, kada je bio upravo ovaj referendum o braku, kada su potpisali izjavu da narod može mijenjati Ustav na referendumu, a da je zadatak Sabora da ga potvrdi. S obzirom na takve njegove izjave, mi ćemo tražiti izuzeće predsjednika Ustavnog suda. On jednostavno, s obzirom na svoj stav koji je protuustavan, ne može odlučivati ovako važnom pitanju. A poslao bi poruku i sucima Ustavnog suda, ako naprave ovo što su naumili, što zapravo vladajući od njih traže, ja ne znam što mogu očekivati u budućnosti i kakav će stav hrvatski građani, već nemaju povjerenje u takav Ustavni sud, što uopće mogu očekivati. I ne bi me čudilo da za određeno vrijeme imamo možda referendum o raspuštanju Ustavnog suda.